koja najavljuje, zajedno vijeće općina, najavljujemo kampanju da se bolje razumijemo. Danas na pres konferenciji ću govoriti ja kao predsjednik Srpskog narodnog vijeća. Govorit će gospodin Jovan Vlaović kao predsjednik zajedničkog vijeća općina. Nakon njega će govoriti gospodin Srđan Kolar, gradski vijećnik u gradskom vijeću grada Vukovara. Govorit će Milorad Pupovac kao predsjednik savjeta Srpskog narodnog vijeća. Vjerujem da se svi pitate u biti što znači ta kampanja, da se bolje razumijemo, na to se nalazi. Ukratko, kampanja da se bolje razumijemo znači promociju ćirilice i ćiriličnog pisma u javnom prostoru. S tom kampanjom nastavit ćemo skinuti stigmu ćirilice, nastavit ćemo poslati poruku da korištenje ćirilice bilo u privatnoj ili javnoj upotrebi, ne ugrožava nikoga, pogotovo ne ugrožava većinski narod. Ovom kampanjom ćemo nastojati promovirati načelo dostojanstva, slobode, jednakosti i nediskriminacije. Ćirilica, dakle kao pismo, je važan dio kulturnog identiteta, a jezična različitost je jedan od temelja Evropske unije, dakle zajednice u kojoj pripada i Republika Hrvatska. I svaka država članica Evropske unije, pogotovo ona koja je ratificirala okvirnu konvenciju za zaštitu prava nacionalnih manjina, je dužna da promovira upotrebu manjinskog jezika i pisma. Kako to do sad nije bio slučaj države da radi promociju korištenja manjinskog pisma, mi smo se odlučili za jednu ovakvu kampanju kojom bi promovirali korištenje ćirilice, dakle privatno javno upotrebi, ali ponajviše dakle, u javnom prostoru. Zašto želimo da se poštuje Ustav, da se poštuju konvencije na koje se Hrvatska obvezala, da se poštuje i primjenjuje Ustavni zakon o pravima nacionalnih manjina i da se poštuje, odnosno da se poštuju odluke Ustavnog suda. Sama kampanja je zamišljena da traje do 1.1.2020. dakle do početka predsjedanja Republike Hrvatske Europskom unijom. Kampanja će imati više faza. Svaku od tih faza ćemo najaviti prigodnim pres konferencijama. Prva faza, odnosno prva akcija zapravo počinje danas, a neposredan povod je sutrašnja sjednica Gradskog vijeća grada Vukovara na kojoj će se raspravljati o stupnju razumijevanja tom gradu i o korištenju ćirilice kao pisma. Kažem da će zajedničko vijeće opština iz Vukovara biti partner u ovoj kampanji Srpskog narodnog vijeća koji ima zapravo za cilj promociju ćirilice i na neki način očuvanje identiteta Srba u Hrvatskoj. Jako nam je drago što kampanja zapravo počinje samom istoku Republike Hrvatske koji je Erdutskim sporazumom reintegrisan u ustavnopravni poredak Republike Hrvatske i postao njezin sastavni deo. Također, zajedničko vijeće općine jeste jedan od produkata same mirne reintegracije i kao takvo će biti, nadam se, dobar partner Srpskom narodnom vijeću. Cilj mirne reintegracije i samog Erdutskog sporazuma bili su uspostava mira, poverenja, dijaloga i normalizacije odnosa na području istočne Slavonije, Baranje i zapadnog Srema. Uostalom, navedeni ciljevi bili su pretpostavka da bi Republika Hrvatska postala delom NATO pakta, ali i Europske unije. Tako se nadamo da će ćirilica naći svoje mjesto u javnom prostoru Republike Hrvatske. Hvala. Tacije grada Vukovara SDSS-a i ime Vešnika, kluba Vešnika u gradskom vijeću grada Vukovara. Vukovara, pozdravljam vas i kratko ću vam se samo obratiti na način da ćirilica ne može biti i nije agresorsko pismo. Mi u gradu Vukovaru vrlo često to čujemo i živimo s time, ali to ne može biti povod za takve reči. Izuzetno pozdravljam onu inicijativu SMB-a i zajedničkog vijeća opština, jer to je ono nešto što je potrebno, pogotovo u gradu Vukovaru gdje bi
ta stigma koja je oko ćirilice, kada bi se skinila i kada bi se o tome svemu drugačije gledali, mi bi sigurno bolje živjeli, mirnije, bez svakodnevnih istupa pojedinaca i bez te težine koje živimo. Tvorci slavenske pismenosti, iz davnih vremena, poznati kao slavenska braća, sveti Ćiril i sveti Metodije. Danas nas Hrvate i Srbe sasvim sigurno ne vjerujemo. Razumjeli bi da postoje razlike u pismima. Razumjeli bi da iz nekog razloga, povijesnih razloga, Hrvatima bliža glagoljica, a Srbima bliža ćirilica. Ali jedno i drugo pismo su stvorene zbog toga da kršćanska vjera i kršćanski narod bude raširen unutar slavenskog svijeta, slavenskih naroda. I da pismo služi u prvom redu za spravo vjere, za širenje znanja i za međusobno približavanje, raspravljanje i po potrebi sučeljavanje. U tom smislu, ćirilično pismo kao jedno od pisama Evropske unije nakon ulaska Bugarske u članstvo Evropske unije ne bi smjelo biti zabranjivano ni u kojem dijelu Europe. Ovo je stvar zbog koje smo mi spremni ne povlačiti svoju ruku, neovisno o tome koliko ćemo dugo čekati. Mi ovo ulazimo otvorene ruke i ulazimo otvorenog srca. Nemamo nijedan preduvjet, nego samo poziv da razgovaramo i da se poštujemo. Hvala, brate, uvijek imamo dvije strane, a znate da druga strana često ne želi čuti argumente. Kako ćete onda postupiti? Mislim da se reći. Postupit ćemo jednako, dakle mi ćemo nastaviti kampanju. Kampanju, a onaj koji odbije taj razlog, mi ćemo odbije u ruku i iznese neki razlog, mi ćemo taj razlog saslušati. Ako bude razlog razložan i podoban za diskusiju, pozvat ćemo da o njemu raspravimo. Ako ne bude, mi ćemo nastaviti kampanju i ćemo pokazati da taj razlog nije pravi razlog. Znači, snagom argumenta. Da. Samo snagom argumenta. Da, to je to. Da, okay.